Vjernici svih krajeva Hrvatske i danas su strpljivo čekali red kako bi obišli sarkofag s tijelom svetog Leopolda Mandića. Iz Splita ste došli samo zbog ovog? Samo zbog ovog, je. Vjerujem u ovo. Jednostavno, imala sam potrebu doći, želila sam i toliko sam sretna. Puno nam znači, puno nam to znači. Znači nama kao biti. Svetac, to je znak svetosti, znači neraspadljivo tijelo. Velika privilegija i čast stajati uz njega, znači kao počasna straža. Jučer sam dugo čekala tamo na onom ulazu. Koliko dugo? 3 sata i nisam došla na red, zato sam došla danas. Misu u crkvi Zagrebačkoj Dubravi predvodio kotorski biskup koji je naglasio kako se nada da će tijelo sveca uskoro stići u rodni kraj, Herceg Novi. Jer sveti Leopold ne voli samo one koji su dole, koji su manjina u jednoj velikoj većini istočne crkve, nego sveti Leopold voli sve vas. Propovjed su u prvom redu slušala poznata imena iz političkog i društvenog života, a u počasnoj straži pripadnici Bokeljske mornarice. Sveti Leopold je za života govorio da je on jednostavno kao ptica u krleci, ali da je njegovo srce s one strane mora i ovih dana je napokon to srce došlo sa te prave strane mora. Vjernici su se ispred crkve koja nosi njegovo ime cijeli dan imali prilike ispovjediti, jer sveti Leopold Bogdan Mandić bio je poznat kao velika, ali blag ispovjednik. Željeli bismo da vjernici koji ovdje dolaze u nepreglednom mnoštvu pohoditi tijelo svetoga Leopolda, da to prvenstveno učine ne iz nekakve znatiželje, nekakve senzacije, nego prvenstveno da to čine iz vjere. Priliku za to u proteklih 5 dana nisu propustili deseci tisuća vjernika.